dana dopunim Dani Bina Istra i Zagreb Macelj, dakle, pa čak ni Arena Zagreb, što se u javnosti predstavljaju kao javno-privatno partnerstvo, nisu javno-privatno partnerstvo, dakle. To nisu projekt javno-privatno partnerstvo. Dakle, ovdje možda još bitno napomenuti, dakle, da kad govorimo o javno-privatnom partnerstvu, postoji jedna, ajmo reći, uža definicija onako kako on definiran u zakonskom okviru Republike Hrvatske i postoji jedna, ajmo reći, teoretska razrada gdje javno-privatno partnerstvo kao teoretski model sjedi svoje određene zakonitosti i kad se raspravi o njemu, onda se govori o tom teoretskom modelu. Pa čisto u raspravi da imamo na umu da postoji ta jedna uža definicija i šira definicija javno-privatnog partnerstva. Tako. Evo, dakle, na tom tragu ja bi dao riječ Pipi Galop. Ona se bavila dosta istraživanjem javno-privatnih partnerstva, jedna će nam dati sad jednu kritički osvrt na... Dobre, je li to radi? Ja. Dobre. Tim je prezentacija. Samo escape. Ha? Možda će biti brže, to što ima brže. Ja ću ovo što mislite da ste razumili što je i što nije javno privatno partnerstvo, to je to. Ne, dolje. Ja ću sad situacija malo... malo nejasno napraviti, jer zapravo ako idemo po definicija u Hrvatske zakonodavstvo, onda ništa što ću ja pričati nema veze sa javno-privatnom partnerstvo. Ali to je stvar javno-privatnom partnerstvo da skoro svako ima drugačije definicije. Tako da, recimo, Europska banka za obnovu i razvoj, koja je delimično financirao Zagrebački pročišćač otpadnih voda, oni definitivno misle da je to javno privatno partnerstvo. I tak smo i mi, mislim... Uglavnom, dok ti to riješiš... Konferencija obilježena tehničkim poteškoćima. To je PDF, to je okej. Okay. Bilo bi. Okej, okay, umeđu vremena. Samo da predstavim udruga Bankwatch gdje radim. Imamo sjedište u Češkoj, ali mi smo mreža 16 udruga u 14 zemlja. I pokušamo spriječiti da se koristi javno sredstva, pogotovo europski javno sredstva za ekološki i društveni štetni projekte. Mi smo počeli biti zainteresirani za javno-privatno partnerstvo prije nekih 10 godina, kad smo vidjeli da se dosta često model koriste za projekte za koje bi mi imali problem zbog ekološke ili drugih razloge, ali nakon nekih vremena smo vidjeli sve češće ta JPP, pa smo se pitali što je to i počeli smo to malo istraživati i vidjeli smo da je to nešto što ako nije dobro napravljen, što nažalost u puno slučajeva nije, onda to može isto ispasti da je i to veliki problem, ponekad i veći problem nego bilo koji drugi problem sa projektom. Ok, mislim, mogu ovo... Uglavnom, definicija javno-privatno partnerstvo koje mi koristimo, kako sam rekla, da je to dosta širi od definicije u Hrvatske zakonodavstvo, jer uključimo i neki koncesija. Važno je da ima element neke ulaganje u neke infrastrukture. Tako da, recimo, koncesije za upravljanje nešto ne bi baš nam ne bi bio javno privatno partnerstvo,
ali recimo kad je riječ o voda, koncesija za vodu opskrba bi bila ako ima neki element ulaganja u mreže. Super, hvala. Evo, to sam napravila. Dosta toga sa definicijom smo već pokrili, da je to ugovor, komercijalni ugovor između javno i privatni sektor za izgradnju, financiranje, održavanje najčešće. Financiranje uglavnom dolazi iz privatni sektor i zato je postao dosta popularno u neki trenutak, jer je to nekak da kada imaš mogućnost da sad za par godina dobiješ neku infrastrukturu, ali to platiš te kazne, kao ono, kreditne karte. I tako da, to je naravno jako popularno postao za neki političari čije zemlje su imali dosta već dugove i koji nisu baš htjeli da troši sve pare sad, a da kao mogu pokazati da su nešto učinili. Kao što sam rekla, kao naša definicija, imamo i ovaj model sa dostupnost, availability fee, ili model koji plaćaju korisnike, ili ponekad neke kombinacije. Ugovori u javno-privatnom partnerstvu su uglavnom jako dugački i to može isto, mislim, to je prednost, kao što je kolega rekao, u smislu da se zna koliko će se trošiti. Ali to može biti i nedostatak zbog nefleksibilnosti. Kad dođe do smanjenja budžet, sve za, recimo u Engleskoj je bio problem za budžet, recimo za bolnice, troškovi u ugovore za JPP su fiksni, ne može ništa, a onda ako imaš sustav gdje imaš kombinacije JPP i javne usluga i imaš smanjenje budžet, onda taj javni dio usluga mora štediti jer JPP je sve definiran naprijed. Pa je to i prednost i nedostatak. Podjel rizika, rekao bih samo, mislim, mogli bi govoriti cijeli dan o tome, ali rekao bih da je to u praksi dosta teško. Kad je riječ o javnim uslugama, na kraju ipak javnost treba taj usluga. Pa u praksi, iako se pokušava to definirati jasno u ugovor koji nosi koji rizik, na kraju, ako sve ide u krivom pravcu i da projekt ne uspije, na kraju ipak javni sektor mora nositi rizik. JPP u Europi su bili jako u modi prije, ne znam, 15-20 godina. To je trend, mislim, koncesija već dugo postoje za raznih, recimo u Francuskoj, za vodu. Ali to se proširio jako u Veliku Britaniju, ili točnije u Engleskoj, jer se to jako malo koristi u školskoj. I onda je to model koji je počeo biti jako promoviran od raznih međunarodnih tijela poput Svjetska banka, MMF i tak dalje. I kroz neki vremena, mislim, i velike kompanije i pravnike i računovođe i one bili su dosta firme koje su vidjeli svoj korist od toga i još više počeli to promovirati. Ali kao što vidim ovdje, u zadnjih par godina u Europi se smanjuje broj projekta, to je taj ljubičasta linija broj projekta, i vrijednost projekta se isto smanjuje. To je na početku bio zbog kriza, ali nakon kriza se nije baš oporavio broj projekta, jer baš kriza je pokazao neke slabosti u model ako se to previše koristi. Recimo u Mađarskoj je bilo veliki problem, oni su bili jedan od velikih zemlje koji su puno napravili projekte, a onda nisu baš računali na tome da neko to u neki trenutak treba platiti i stvorili su veliki problem za sebe. Ako idemo
Dalje, vidimo da čak od ovih projekta koji se vidi, barem po vrijednost, Turska, mislim, ne znam koliko to možete vidjeti tu, ali Turska je taj gore, pa ak stvarno gledaš samo Europsku uniju, onda pola toga već ide, jer Turska ne bi bio uključen i druga zemlja je United Kingdom, koji, da, to je pitanje da li je to Europska unija ili ne, ali Italija kao to je zemlja gdje kao najviše se primeti taj model, iako je to bilo, mislim, model je i u Engleskoj jako kontroversno. I poslije toga samo par projekta, pet u Francuskoj i manje u drugim zemljama. Kad je riječ o sektore, najviše u promet i obrazovanja, nešto u Australiji, ali što se tiče voda, to ide pod environment, okoliš, to je zapravo jako mali broj projekta. Unatoč to je sve promocija koja ima već godinama od raznih institucija. Ja ću napraviti sad ovo što smo već rekli da ne bi trebali napraviti, miješati JPP i privatizacija, jer smatram da za sektor vodoopskrba da su posljedice relativno slični. Ovo kao val privatizacije možemo reći da je počeo u Francuskoj. Bilo je povećanje koncesije 70. i 80. godina. I u Engleskoj i Walesu u 80. godina, kad je Margaret Thatcher bila na vlasti, onda je došla ta privatizacija vode, ali cijeli sustav, to je baš bio prodaje te kompanije. I onda poslije toga na svjetskom nivou je krenuo val od 99. godine do 2000. Ali važno je naglasiti da unatoč taj val, mislim, cijelo vrijeme na svijetu većinu gradove upravljaju svom vodom javno. Taj val nikad nije preuzio svijet. Ali ono što se počeo dogoditi nakon, bili su neki jako poznati slučajevi gdje je privatizacija, pogotovo u globalnom jugu, dovodio da baš jako problematična situacija gdje ljudi imali su preveliki troškovi, nije se proširio mreže i tak dalje, pa su bili neki poznati slučajevi kao Cochabamba u Bolivije i tak dalje. Ali u Europi, mislim, posljedice su puno manje drastični, ali ipak je bilo trend, mislim, na cijelom svijetu je bio trend, ali najviše čak u Europi, bilo je trend zadnjih par godina da se vratio upravljanje voda u javnom sektoru. I Transnational Institute je napravio neki istraživanje o tome i našli su podatak da čak 235 vodovoda, 37 zemalja su vraćeni u javno upravljanje. To u zadnjih 15 godina. Najviše u Francuskoj, jer su oni imaju i dalje najviše broj privatizirane vodovoda, i SAD-u. Iako je zanimljivo, barem meni, da u SAD-u, unatoč tomu da je to zemlje kapitalizam i privatni sve, privatne zdravstvene osiguranje i tak dalje, za vode zapravo ostaje većine u javnom vlasništvu. Svjetska banka od svih institucija napravio studiju koja je pokazao da za sektor vode i struje, da sudjelovanje privatni sektor je povećao efikasnost, ali ovo što nije postigao je da nije povećao ulaganja u samoj mreži i nije smanjio tarife. E sad dva primjera sa Europa. Berlin. Pola privatizirali su berlinske voda. Veolia i RWE su
Zobe kupili 25% dionica, ali su imali pravo za odlučivanje oko upravljanja tvrtke. Taj ugovor nije bio objavljen i na početku nije se činio nešto previše problematično. Imali su kao dogovor da se neće se opustiti radnike do 2014. Imali su obaveze, ulaganja. Prvi 4 godine nisu smjeli povećati tarife, pa na početku nije baš bilo ništa za primijetiti. Ali nakon nekih vremena je došlo ta poskupljenja, ljudi su se počeli buniti i u neki trenutak je došao i do smanjenja ulaganja. 2011. su odlučili održati referendum ne protiv privatizacije, nego da li treba objaviti ugovor o privatizaciji. I naravno, ljudi su uglavnom bili za, čak i oni koji nisu protivili privatizacije. Negdje u isto vrijeme Njemačka komisija za zaštitu konkurentnosti je isto istraživao taj slučaj i oni su čak i zaključili da cijeli ugovor nije u skladu sa zakonom i oni su naredili da se smanjuje cijena vode. Nakon toga RWE je prvo prodao dionica jer nakon ovo smanjenje cijena nije više bilo toliko zanimljivo. I Veolia na početku se jako borio protiv toga, ali 2013. su oni isto na kraju prodali dionica. E sad što se događa nakon toga, ovo sad potpuno javna Berlinska voda sad je vratio ulaganje na nivo kak treba biti. Ovo što do sad nisu uspjeli napraviti je smanjiti, smanjili su već za ovo 80%, ali nisu uspjeli dalje smanjiti jer su oni li morali uzeti kredit da bi otkupili te dionice. Pa će treba još vrijeme da se vidi da li to mogu smanjiti. A u slučaju Pariz, recimo, koji je isto vraćeno u javno upravljanje, oni jesu uspjeli smanjiti cijena za korisnika. E sa druge strane kontinenta, premijer, koliko ima? 3 minuta. Sa druge strane kontinenta imamo Sofiju u Bugarskoj, koja je 2000 godina kupio United Utilities i 2010. je preuzio Veolia. Ove prve 10 godina su bile jako loše u smislu ulaganja. Gubici na mreži su bili oko 60% na početku. Nakon 9 godina su bili skoro isti. Stvarno nije bilo ulaganje kak je trebalo biti. I samo u zadnjih par godina Veolia je barem malo ozbiljnije pokušava nešto ulagati, pa je došlo to konačno do smanjenja, ali vidimo da je i dalje na užasno visok nivo gubitke. Najčešće te slučajevi u Europi nisu tak drastično kao u globalnom jugu, ali i u Bugarskoj i prije i u Engleskoj je došlo do toga da su neki kućanstva isključene vode. To u slučaju Engleske je nakon nekih vremena izazvao veliki skandal i takva praksa je bio zabranjen. Ali u Bugarskoj, kak vlasti i regulatorna agencija nisu toliko, ne znam, da nisu osjetljivi ili se boje da će tvrtke ih tužiti, nisu baš uspjeli tak efikasno riješiti problem. I 2013. je bio prijedlog za referendum o privatizaciji u Sofiji, ali grad Sofija je odbio taj predlog da se ide na referendum, jer su se bojili da će ih Sofijska voda, to je Veolia, da će ih tužiti. I to je bio moguće zbog toga što je bio napisano u ugovor,
što nije bilo na početku nigde objavljen i niko nije znao za to, dok oni nisu to rekli. Tako da imamo ovo jedan uspješni premijer kao Berlin, kako su, uspjeli izvući iz poluprivatizacije, a Sofija koji, nažalost, još nije. E, samo za kraj, mislim, ima još puno toga za pričati, ima cijeli priče o Engleskoj, Francuskoj, puno drugih zemlja, nisam ni spomenula da je Slovenija nedavno zabranio privatizaciju voda, Italija isto ima referendum na tome, tako da to je zaista veliki tema, pa tu samo par dodatni izvore informacije ako ste zainteresirani za dalje čitanje. Okay, hvala Pipa. Hvala i na podsjećanju kako je, što nam je dobar uvod za sljedeće govornike, kako je tekla priča i sa ovim zagrebačkim pročistačima otpadnih voda. Dakle, na činjenicu da, kao što smo rekli, striktno govoreći nije javno-privatno partnerstvo prema zakonskom okviru u Hrvatskoj, ali kao što smo vidjeli i financijer, dakle Europska banka za obnovu i razvoj je to smatrala javno-privatnim partnerstvom, a i predstavilo se tako po ovoj široj teoretskoj definiciji. Pa ćemo sad čuti od Antona Tomičića, koji je svojedobno istraživao taj slučaj i sve probleme koje smo se susreli u vezi s tim slučajem, a poslije njega i istraživačkog novinara gospodina Panđića, koji je također istraživao slučaj i došao do nekih zanimljivih podataka koje ćemo čuti poslije Antona. Ja već sad najavljujem da ćemo malo produžiti panel, s obzirom da smo i krenuli pola sata kasnije, ali čini mi se zanimljiva tema, bilo bi šteta ne dati svima priliku da govore. Molio bi samo da malo uspijemo se držati unutar 10 minuta izlaganja, da ipak ostavimo jedan dio i za raspravu poslije toga. Hvala, evo ja ću pokušati skratiti. Dakle, razriješili smo, to jest već je puno toga rečeno o tome da li ovaj projekt pripada javno-privatnim partnerstvima ili koncesiji. U svakom slučaju, iako se složimo da formalno pravno se ne radi o javno-privatnom partnerstvu, vrlo je bitno iskustvo kao najznačajnija koncesija i najveći projekt na ovom području kada je u pitanju upravljanje vodnim dobrima. Stoga vjerujem da je naročito u raspravi o tome da li treba biti dozvoljeno koncesioniranje po pitanju pročišćavanja otpadnih voda, ovo dosta vrijedno iskustvo. Ja ću sad ukratko proći neke osnove, a onda ćemo dalje, vjerujem da će me nadopuniti kolega Pandić i da ćemo u raspravi se dalje pozabaviti ovdje. Dakle, ukratko ću reći nešto o osnovnim karakteristikama projekta i o problemima kojih ima zbilja puno. Od samog početka se nižu afere vezano za ovaj projekt, tako da ja ću se ovdje dotaknuti najvećih problema, po mojem mišljenju, to je povećanje cijene, netransparentnost, pitanje neprikladnosti projekta, odnosno razmjera projekta, te ću nešto reći o raspodjeli rizika. Ugovor o koncesiji za projekt infrastrukturnih objekata za potrebe izgradnje centralnog uređaja za pročišćavanje otpadnih voda grada Zagreba, skraćeno je CUPOV, dakle, inače se uvijek koristi kratica, ne za ovaj dio, zaključeno je 2000. godine između Zagreba i društva Zagrebačke otpadne vode d.o.o. U kojem većinski udjel od čak 97% ima inozemne tvrtke iz Njemačke, a 3% vodoprivreda Zagreb d.o.o. Razdoblje na koje je ugovor o koncesiji potpisan je čak 28 godina, dakle vrijedi do 2028. godine. Radi se o BOT modelu, Build Operate Transfer, odnosno izgradi upravlja i prenesi, ili kako ste rekli, da se zove popularno? Brzo otmi trg. Evo, vjerujem da ćemo na primjeru ovog projekta vidjeti kako je, da li je opravdan taj naziv, to jest popularni naziv. Inače, o čemu se radi, ukratko samo u biotim projektima, dakle,
Radi se o pravnim oblicima sudjelovanja privatnog sektora u projektima koji inače potpadaju pod zakonsku ingerenciju javnog sektora. Najčešće se odnosi na izgradnju i upravljanje infrastrukturom. Temelj u središtu je ugovor o koncesiji kojim ćemo se najviše ovdje i baviti, prema kojem vlast, u ovom slučaju lokalna vlast, ustupa privatnom investitoru, to je društvu za projekt, pravo i obvezu izgraditi objekte koji su od interesa za, od javnog interesa, te tada privatni investitor njima upravlja do isteka ugovornog roka kada ih u potpunosti prenosi na, na vlast. Ovdje je, iako to sad zvuči jednostavno, sad vidimo kakva je schema toga, u praksi nije nužno tako jednostavno, odnosno postoji čitav niz pravnih poslova koji se obavljaju i koji se sklapaju i koje zapravo treba nadzirati za vrijeme čitavog projekta. U središtu je, kao što je rečeno, ugovor o koncesiji koji sklapa u ovom slučaju Zagrebačke otpadne vode sa gradom Zagrebom. Nadalje, Zagrebačke otpadne vode zadužile su se kod Europske banke za obnovu i razvoj od 55 miliona eura te Njemačke banke. Osim toga se pa dobro, sad da ne ulazimo u ove detalje sve, ali ono što je bitno je na koji način se dakle, privatni investitor, rekli smo da financira, da gradi, da upravlja i da na kraju prenosi čitav projekt, način na koji ubire naknadu je putem naknade za usluge, dakle naplate usluge koja se konkretno u ovom slučaju uračunava u obračun cijena za isporučenu vodu, što znači da domaćinstva i obrti preko grada Zagreba, odnosno komunalnog poduzeća, isplaćuju te naknade koncesionaru. Još ćemo nešto kasnije vidjeti o tome. Ovdje su ukratko navedene obaveze ugovornih strana, ne bi previše ulazio u detalje, ali evo, dakle, osnova je projektiranje samog uređaja za pročišćavanje otpadnih voda. Kasnije ćemo vidjeti da radi se glavni podvodni kanal koji je u nekim elementima sporan, zatim pristupna cesta, crpna stanica u Novom Zagrebu, prometni domovinski most putem kojeg se iz Novog Zagreba prenose otpadne vode do samog uređaja. To je taj glavni dovodni kanal iz Novog Zagreba. I ono što je još bitno, ovdje je određeno koji je prihvatni kapacitet ovog uređaja, na što se koncesionar obvezao. O tome koji je taj kapacitet točno i o troškovima vezano, to reću nešto kasnije. Ne znam da li uopće vidite išta pročitati od ovog? Mi u prvom redu da. Dobro. Što se tiče grada Zagreba, najbitnije stvari koje ovdje treba naglasiti, koje obaveze je preuzeo. Prvo, nadziranje ispunjenja samog ugovora, što se pokazalo izuzetno problematičnim. Između ostalog i zbog složenosti ugovora i za što treba imati, grad treba imati kapacitete da nadzire sve te elemente. A druga stvar je da se grad obvezao u potpunosti koncesionaru pokriti cijene usluga i to te da je preuzeo zapravo ono što je bitno rizik naplate samih troškova. Dakle, nije postao zakonski okvir. Prvo, 2000. godine nije postao, niti je bilo uopće institucionalno javno uređeno javno privatno partnerstvo kako danas postoji. Ne znam da li bi bilo. Ko bi analizirao taj slučaj danas? Danas treba, ako je taj ugovor koncesija, Ministarstvo financija vodi registar ugovora o koncesiji. Nitko. Ali ako... ja vam mogu reći za javno-privatno partnerstvo, svi projekti, dakle, koji su JPP u Republici Hrvatskoj, njih je 14 i njih vodi i
nadzor nad njima provodi, dakle, Agencija za investicije i konkurentnost. Dakle, da je danas javno-privatno partnerstvo, agencija bi danas bila na njih. Da, ali ovo su sve državne, a ovo se radi o koncesiji između jedinice lokalne samouprave i privatne stvari. Znači, nije isto kao... Neovisno. Dakle, kad govorimo o javnom sektoru, dakle, kao naručitelj, bio je javni sektor, centralna država, županija, općina, grad, ako se radi projekt IPP-a, dolazi u agenciju na odobrenje i nadzor, znači kad se sklopi ugovor, ako se sklopi ugovor, dakle, upisuje se u registar, ugovora i vrši se nadzor. Dalje idemo vidjeti samo nekakav kratak vremenski slijed. Dakle, 2000. potpisan ugovor o koncesiji, radovi se počeli 2002. Zatim, početak rada uređaja obilježava se u travnju 2004. od kada i počinje naplata naknade, dakle, od tada nije naplaćeno ništa, tek stavljanjem uređaja u funkciju počinje naplata krajnjim korisnicima. Tada počinje mehaničko pročišćavanje, zatim 2006. počinje biološko pročišćavanje i 2007. je postignut četvrti stupanj biološkog pročišćavanja. Radovi su inače, predviđeni kraj je bio 2007. godine, međutim, kao što znamo, projekt nije u potpunosti završen do danas, čak 2010. se odobravaju nove varijacije. Recimo, tek 2011. je Novi Zagreb spojen na uređaj, do kraja koncesije će doći do još novih radova, novih povećanja troškova, o čemu ćemo nešto reći kasnije. Dakle, rok izvršenja, odnosno izgradnje projekta je bez ikakve dvojbe prekršen, no koncesionar nije, koliko je meni poznato, snosio nikakve posljedice zbog toga, iako u samom ugovoru je omogućeno potraživanje, odnosno naplaćivanje penala za ovakav slučaj. U gradu se čak i govorilo da će se to tražiti od koncesionara, međutim, koliko mi je poznato, to nije bilo realizacije toga. Kad je u pitanju cijena građenja, što je i najsporniji element, rečeno je bilo prije da obično taj rizik snosi koncesionar, odnosno privatnik. U ovom slučaju moram reći da je u potpunosti taj rizik preuzeo grad zapravo, odnosno građani putem naplate. Početna cijena i osnovna cijena je bila 180 miliona eura, kako stoji u samom ugovoru, koji je izglasan u Gradskoj skupštini. Međutim, uskoro nakon što je potpisan ugovor došlo do povećanja, sad ovdje ima nekih iznosa i nekih procjena, neka konačna procjena koju možemo vjerovati sad iznosi oko 300 miliona eura do današnjeg dana i sam grad je nedavno priznao da je projekt porasao do tih razmjera, što znači da je to porasao preko 60% originalne cijene, a ima naznaka da bi moglo biti više. Recimo, Europska banka za obnovu i razvoj je još 2007. procijenila da se radi o većem iznosu. Međutim, ovo su samo troškovi gradnje. Vidjet ćemo kasnije kako se ovo povećanje troškova odražava i na cijelu cijenu, dakle, koja uključuje isporučivanje usluge. Dakle, ovdje se radi samo o cijeni građenja projekta. Kako je došlo do tog povećanja? Tako što su ugovorom o koncesiji omogućeni dodatni radovi. Dodatni radovi imaju više kategorija. Postoje te u javnosti često spominjane zloglasne varijacije, no to nije jedini način na koji dodatnih radova. Postoji drugi kojim ćemo se kasnije pozabaviti. U svakom slučaju, čisto da kažem, dakle, varijacija je svaka promjena zahtjeva projektiranja, tehničkih standarda itd. do koje dolazi na prijedlog ili grada ili koncesionara,
ili komunalnog poduzeća to je Zagrebačkog holdinga. Procedura oko prihvaćanja uključuje odobrenje povjerenstva koje je zaduženo za nadgledanje ugovora o koncesiji, te konzultanata koji su, što je fakultet, građevinski fakultet. Dakle, postoji određena procedura, međutim, uglavnom su, prema onome što se može zaključiti, varijacije prolazile dosta liberalno, unatoč definiranoj proceduri. Konačan broj varijacija nije objavljen, prema nalazima državne revizije radi se o većem broju od 70. Koliko je javnosti, po mojem iskustvu, nije dostupna dokumentacija danas, nije dostupna dokumentacija o tim varijacijama, stoga je i teško zapravo istražiti njihovu opravdanost i o čemu se točno radi. Ono što sam spomenuo prije, da do povećanja troška dolazi i odobrenjem dodatnih radova, samo trenutak, to se odnosi na ovo povećanje kapaciteta. Dakle, ovdje imamo sad navedeno neke od povećanja, recimo izgradnja dodatnog odlagališta mulja, kojom ćemo se pozabaviti kasnije, koštala je preko 8 milijuna eura i to je samo privremeno rješenje, dakle morat će se dodatno iznaći rješenje za odlaganje mulja koji je problem posebne vrste u ovom slučaju. Također vidimo prilagođavanje glavnog vodnog kanala, izgradnja preljeva Čulinečka. Dakle, to su sve dijelovi projekta koji su zamišljeni u osnovnoj cijeni građenja, međutim, očito nisu bile dovoljno dobre procjene, te se moralo ući u prilagođavanje tih dijelova projekata. Poseban trošak i zapravo kategoriju u ovom svemu iznosi samo povećanje kapaciteta uređaja. Ono je naplaćeno 17, gotovo 18 milijuna eura. I oko toga je zapravo postoji problem u samom ugovoru i u samim pripremama ovog projekta. Naime, trenutno ugovor kada je raspisan natječaj, tražilo se dosta projekata koji će biti 1,5 milijuna ekvivalenta stanovnika, dakle ESO je ekvivalent stanovnika, što je mjerna jedinica za kapacitet uređaja. Međutim, procjenjuje se da do 2015. u nekim stručnim studijama koje su vezane za sam ugovor o koncesiji u kojem je određen kapacitet, procjenjuje se da će 2015. biti dovoljan kapacitet 1 milijuna ekvivalent stanovnika, što se zatim, dakle, na temelju ovog troška je odobren ugovor 2000. godine. Međutim, 2002. koncesionar je proveo studiju u kojoj je zaključeno da je potreban veći kapacitet i to je taj trošak koji se kasnije naplatio. A dalje se još uvijek namjerava povećati kapacitet od 1,5 milijuna ekvivalenta stanovnika. Nije jasno u kojem će se periodu to dogoditi, no u svakom slučaju predstavljat će još dodatan porast troškova. Treba još napomenuti da je trenutno u procesu izgradnje dokumentacije i idejnih nacrta za treći stupanj pročišćivača. Mogu vam samo i reći točno o čemu se radi. Dakle, radi se o smanjenju dušika i fosfora, što je po novim europskim direktivama potrebno i to nije bilo obuhvaćeno u osnovnom projektu. Dakle, to će biti trošak koji neće ući u gradnju osnovnog projekta, ali se procjenjuje da će iznositi oko 55 ili 44 milijuna eura, ovisno o ovom kapacitetu koji smo ovdje rekli. Također, izvođač će biti Zagrebačke otpadne vode. Tako stoji u studiji Građevinskog fakulteta o zaštiti, o utjecima zaštite okoliša iz 2015. Upravo je to najveći problem da ne bi.
Ok, onda ćete, onda ćete vi da, da objasniti taj dio. Samo, dakle, ja samo citiram studiju. Ok, ali to je stvarno, ne ljutite se što sam... Daj, postoji za raspravu. Sad, na koji način se obračunavaju varijacije, odnosno povećanje troškova, neću ulaziti u ovom trenutku. Navešću samo evo jedan primjer varijacije da vidimo kako to izgleda, kako se povećavala cijena i kako će to utjecati na konačnu cijenu. Dakle, varijacija 77 izvor je za ovo nalaz državne revizije iz 2011. Ona je odobrena 2010. godine u iznosu od gotovo 8 milijuna eura. Koncesionar je počeo obračunavati, obračunao od 2005. do kraja koncesije mjesečni iznos koji se naplaćuje, dakle, u računima koje plaćaju građani. No, ono što je problem, pokazalo se da će cjelokupni trošak za ovu varijaciju, iako je ovo trošak izgradnje, za samo pružanje usluge koju ova varijacija omogućava, a državna revizija se također trudi zaštititi podatke, dakle ne znamo koja je, ne znamo o kojoj se točno varijaciji radi, međutim ona će na kraju će građani zemlju platiti 28 milijuna eura kroz samo pružanje usluge. I sama državna revizija navela kako je zapravo ovo sporna varijacija, kako bi trebalo preispitati način usvajanja tih varijacija, te sam način izračunavanja ove naknade koja je omogućila takav porast. Drugo što se može iz ovih podataka zaključiti je da je sama izgradnja varijacije započela 2005. a odobrena je 2007. Što dakle znači da su neke varijacije vjerojatno naknadno odobravane, odnosno da su neki radovi započeli ne zna se na čiju inicijativu prije nego što su bili odobreni. Budući da se radi o ovako velikim troškovima, to je dosta zapravo problematično. Ovdje ima nešto o samim troškovima, o povećanju računa za građane, no o tome će nešto više reći kolega Pandžić, tako da ću taj dio preskočiti. Vratio bih se sad na ukupni trošak investicije. Ne postoji zapravo precizan izračun ovih troškova, no 2015. u Večernjem listu, i to je inače izvor za ovaj iznos, navodi se novi izvještaj državne revizije koji još nije usvojen, koji je još u izradi, međutim očekuje se krajem 2015. godine. U Večernjem, dakle, citira nalaz te revizije do kojeg su uspjeli doći, gdje se kaže da će do kraja koncesije ukupan trošak iznositi nešto više od 1 milijarde eura. To se ne odnosi samo na troškove izgradnje, naravno, već i troškove pružanja usluge. A znači, ukoliko uzmemo ovdje iznos od 300 milijuna eura, koji se spominje kao iznos kao troškovi građenja, to znači da će čak oko 728 milijuna eura više od same vrijednosti ulaganja biti naplaćeno koncesionaru. To je za pružanje usluge, za održavanje samog kapaciteta i tako dalje, no postavlja se legitimno pitanje, ukoliko je jedan od glavnih obrazloženja je za ulazak u projekt je bilo upravo pribavljanje sredstava izgradnje, dakle financiranje same izgradnje projekta, problematično je zbog čega se na kraju čak ovoliko više od same izgradnje plaća projekt. I sama državna revizija, kako piše Večernji, dovodi u pitanje ovaj iznos, odnosno njegovu opravdanost, te se preporuča preispitati samo izračunavanje kapitalne naknade, izvanredne kapitalne naknade i obračun cjelokupnih troškova. O tome, kažem, ja nisam uspio doći do tog dokumenta, no to će se biti objavljeno do kraja ove godine, kako su mi rekli, u Uredu državne revizije, tako da bit će u svakom slučaju zanimljivo vidjeti.
Što se tiče samog iznosa, na temelju nekih grubih procjena i bivših koje sam radio na temelju izvještaja državne revizije za 2010. i 2011. Ovakav je zapravo iznos dosta izgledan i realan, te možemo očekivati da će se zbilja i dogoditi. To je za sad. Sad ovdje ima još puno daljnjih problema, manjih, o kojima ne znam da li imam još vremena. Mislim da bi trebali privešću kraju. Privešću kraju, u svakom slučaju uz odobrenje varijacija, u samom procesu odobrenja varijacija i njihovom izvršavanju, državna revizija je u više navrata upozoravala kako se krše razni zakoni, zakon o proračunu, zakon o javnoj nabavi, primjerice, u nekim slučajevima je društvo za projekt direktno nabavljalo od dakle nije putem javne nabave nabavljalo troškove za radove i samog izvođača radova, već je to rađeno direktnim pozivima samo određenim tvrtkama i tako dalje. Osim toga, u nekim varijacijama su izuzetno visoki manipulativni troškovi nadzora koje samo sebi određuje koncesionar, a grad je eto pristao na njih. Nadalje, ono što je dosta bitno i što sam spominjao prije, rizik naplate samih troškova koji je preuzeo grad, rezultirao je, odnosno ukoliko građani ne plate putem računa troškove koje obračuna koncesionar, grad ima obavezu podmiriti te troškove, što znači da u principu koncesionar ne mora paziti na koliko će sama cijena usluge biti dostupna, naročito zbog toga što grad će to pokriti bez obzira da li građani platili ili ne, a druga stvar, grad će pokrivati troškove projekta, dakle rast troškova projekta u svakom slučaju. Evo samo kao jedan podatak, od 2004. do 2010. neplaćen iznos od krajnjih korisnika iznosi 630 milijuna kuna, za što je onda u jednokratnoj naknadi morao isplatiti grad koji se zbog toga u više navrata zaduživao, što dodatno poražava samu svrhu koncesije. Još samo evo za kraj, jedna stvar koja se spominje, nesrazmjer, često se u medijima govori o tome, o nesrazmjeru glavnog odvodnog kanala i samog kapaciteta pročišćivača, i tu se možemo nadovezati na onaj porast kapaciteta. Dakle, s obzirom na odvodni sustav u gradu Zagrebu, pokazalo se da previše otpadnih voda, da je dotok do samog uređaja prevelik u nekim situacijama kao što su za vrijeme obilatih oborina i kiša gdje se slijeva, gdje se sa okolnih planina dosta vode slijeva u ovaj glavni odvodni kanal, i kapacitet samog uređaja u tim slučajevima nije dovoljan za obradu svih tih sve te količine, ona se zapravo naplaćuje od krajnjih korisnika unatoč tome. Evo, puno toga nisam stigao reći, tako da nadam se da ćemo moći u raspravi, jer smo nekad izvora, i to bi bilo to. Hvala. Okay, hvala Antonu. Evo, možemo odmah na istu temu nastaviti sa Ivanom. Da. I onda, evo, ja bih molio u nekih desetak minuta i onda ćemo krenuti, gospodin Obrad, dalje otvoriti raspravu. Ja sam Ivan Pančić, ovdje sam, igrom slučaja sam počeo raditi kad je se počeo graditi. Dakle, 15 godina ja živim s njim, pričat ću vam više svog iskustva, neću pričati kroz prezentaciju, nisam je pripremio, ali sam kroz ovu karijeru, baveći se njim, imao priliku
slušati puno puta gospodina Ante Pavića, direktora Zagrebačkih otpadnih voda, sva njegova opravdanja, sva opravdanja s građevinskog fakulteta, sva opravdanja do gradonačelnika, bio sam svim tim sjednicama, pa će zato biti povući vam neke zanimljive usporedbe. Zato neće biti ovako možda suhoparno, neću hvala kolegi Tomičiću, on je dao cijeli taj važan presjek, a ja ću vam probati dati ono što se događalo iza. Ali usporedbe radi, meni je žao, pročistač je malo nestao iz javnosti, već smo se svi navikli na njega, imamo osjećaj. Nešto zuvi, pa... Možda. Jesi sad bolje? Jesi. Hvala vi daš. Super. Dobro, hvala, ja nisam iskužio. On je tu pred nama, evo sad uzao sam svoj zadnji račun za vodu, pošto ne trošio puno i da vam povuče jednu zanimljivu usporedbu. Dakle, na 100 kuna potrošio sam 5 kubika, mali stan. Na 100 kuna koje sam platio vode, 25 kuna je otišlo za naknadu za pročišćavanje i samo uslugu pročišćavanja, naknadu za razvoj pročišćavanja, dakle 25 kuna. Istodobno, čovjek sa prosječnom plaćom u Zagrebu plati 15 kuna prireza na tih 100 kuna i poreza. Porez i prirez na dohodak, dakle je 15 kuna, ovo je 25 kuna. Samo da imate neku usporedbu koliko to novca odlazi. Zbog svega ovoga što je kolega već spomenuo. Kolega Dodik je spomenuo da uvijek mora postojati raspodjela rizika. Nakon svih ovih godina ja mogu reći da su ovdje postoji, naravno to niko ne predviđa u teoriji, ali i sada je zadnje uskokove istrage mi daju za pravo da je ovdje postao jedan dogovor o prebacivanju rizika na građane između javnog i privatnog partnera. I evo, na osnovu svog iskustva stojim iza tih riječi. Zašto? Kako je sve krenulo? Dakle, vi ste imali taj osnovni ugovor, a onda su samo odlučili za sve ono što nemaju novca prebaciti građanima da plate kroz vodu. Dakle, veoma jednostavno, mi smo dobili novi prirez, samo duplo veći nego prirez, koliko god to čudno zvučalo. Dakle, 420 milijuna kuna svake godine odlazi za naknade. I kroz ono što mi svi platimo, i ako nema novca, onda ide iz proračuna. Dakle, za sljedeću godinu je 113 milijuna kuna još planirano. Dakle, za sve oni koji neće platiti. Dakle, vi koji plaćate vodu, platite vodu, platite naknade za pročišćavanje iz poreza i prireza i još dajete. Dakle, to imajte na glavi kao svi mi korisnici na kraju krajeva koji svaki taj kubik plaćamo. Zašto je do toga došlo? Dakle, oni su sve što nisu mogli izgraditi, što bi trebalo plaćati iz naših poreza i prireza i komunalnih doprinosa, oni su rekli nek ide kroz vodu. Neki projekti su opravdani, neki ne, ove varijacije čuvene radi se o njima. Dakle, ako je Domovinski most, pitanje je li trebalo baš njega sagraditi u takvom obliku i za tu cijenu, ali rekli su neka ide kroz vodu. Je li grad kao grad bio dužan napriti onaj drag river čuveni i znači drugog ne, rekli su, ma dajte odradite vi to u zonu, mi ćemo to, platit će to ljudi kroz vodu. To vam je razlog. I onaj najveći apsurd koji je najplastičniji svima kad su odlučili Domovinski most za 11 milijuna kuna postaviti rasvitu i to smo mi platili kroz vodu. Znate, pokrali su tu rasvitu i odlučili se više ne postaviti. Ali dakle, to je otišlo sve kroz ove naknade, zato sada plaćam toliko visoku cijenu. Ono što je omogućeno i što je sad došlo na vidjelo ovim zadnjim istragom uskoka, vi ste zaobišli sustav javne nabave. Dakle, dano je koncesionaru, on je radio, birao je izvođače. Grad Zagreb tu nije, inače bi ga mi mogli hvatati, ali ovdje koliko je preplaćeno, koliko nije. Nije, sve je to radio za ovo. Malte ne, niste ni znali ko izvodi, znalo se za industrogradnja da radi most, ali ove sitne radove nije se znalo tu. Uopće, nego je samo išlo, dakle, odobri se varijacija na poglavarstvu. Građevinski fakultet koji je to trebao nadzirati isto kaže da je ona opravdana, normalno da je opravdana jer je grad Zagreb želi nešto povećati. Ne može građevinski fakultet zabraniti gradu Zagrebu da u okviru svoje politike natkrije odvodni kanal. Oni kažu da je opravdana, ok, bit će ta cijena, koncesionar to gradi sa izvođačima koje on želi, koje je potpuno skriveno od očiju javnosti. E kako je to sad završilo? To smo tek ove godine saznali.
Naime, direktor ZOV-a, njemu su blokirani sada, gospodin Ante Pavić, blokirano je 9 nekretnina, 3 stana po Zagrebu, vikendice i slično. Dakle, USKOK kaže da je primio barem 7 milijuna kuna mita, stan i obnavljanje stana. Od onih koji su radili, svi zajedno su 40 milijuna kuna izvukli. Dakle, ja mislim da je to jako malo i na odnosu na ovaj cijeli broj. Ali vidi se neki obrazac. Dakle, vi ste imali, dali ste to koncesionaru, on izabro koga želi taj koji je radio dija građenje i gospodin Darko Turopoljac, inače dobar prijatelj sa gradonačelnikom, to oni ne skrivaju. Dakle, onda njemu koncesionar plaća neobavljene radove, a grad Zagreb plaća to, svi mi plaćamo to koncesionaru. Win-win situacija za sve ljudi. Imate koji nadzor, jel? Koji je trebao biti nadzorni inženjer. Njemu je, on isto dobio stan, mislim, neću vam slaviti, 7 ili 10 milijuna još nita. Dakle, da on sve to odobri. I to vam je, taj primjer je kako je sad, je tek 2016. Nakon tolike godina je USKOK napokon to našao. To je ona, ja vjerujem da je funkcioniralo, kad sve ovo pogledao, u puno drugih situacija. Zašto sam još to uvjeren? Dugo godina sam pratio gradsko poglavarstvo i jednom tjednom sam išao na njega. Skoro svaki taj tjedan, ja sam išao četvrtkom, sam sretao direktora tamo ZOV-a koji je išao, trebalo je naplatiti, joj ne plaćaju nam kako treba i sl. Dakle, on je stopio u tom poglavarstvu. Negdje 2007. kada je već 2008. kada je postala jedna kritična masa da to treba promijeniti, ta ugovor da je štetna, kada je postao konsenzus, da gospodin Ivo Jelušić do gradonačelnike želio to promijeniti, međutim to se nije nikad dogodilo. Ja ću biti toliko slobodan pa reći ako neko dobije tolike novce, ako su izvukli 40 milijuna kuna, ja kažem sigurno nije uzalud potrošiti milijun dva još za nekog da se to ostavi na miru. Kažem, zato još nema dokaza, USKOK bi trebao to uraditi, ali ja sam uvjeren da je tako stvar funkcionirala, ali nemoguće da bi ikako drugačije radilo se. Dakle, svi su taj pročistač ostavili negdje na miru. Zna se da je to loše, kogod pitate u gradu, reći da si Milan Bandić i svi njegove gospodarstva je malo se tretiralo, znate, kroz godine išlo, tko će sad ispravljati krive Drine. Kolega Tomičić još rekao da će još ta cijena rasti, to ćemo još vidjeti na koji način će se to pokriti, ali zaista je apsurd, evo, dakle, mi plaćamo 5 kuna pročišćavanje, naknadu za razvoj pročišćavanja i pročišćavanje. To ide dakle u tvrtku koja će dobiti konačni ovaj iznos, tamo radi mislim 20-30 ljudi maksimalno na održavanju i sve. Istodobno, mi u kubiku vode, kubik vode same plaćamo 4 kune i 1 kunu odvodnju. Dakle, tih 5 kuna, imamo 5 kuna, tih 5 kuna živi 1500 ljudi u vodoopskrbi, dobivaju svoje plaće, oni trebaju crpiti vodu, dostaviti nam je, popraviti svaku cijev i još ulagati. Dakle, imate 5 kuna ovdje i 5 kuna tamo. Zato ja mogu na kraju reći samo da ne ponovilo se, sad više to se ne zove javno privatno partnerstvo, nama kad je tako je bilo predstavljeno i tada su bili ljudi iz isto iz institucija državnih i to je bilo kao revolucionarni model javno privatnog partnerstva. To sad se sve promijenilo pa sad više nije, ne znam što će biti za koju godinu, ali ovaj primjer, ja sam samo ovako kratko iz svog iskustva probao reći, to je bilo niz još nepravilnosti, prepucavanja, svađa, ali ništa se nije promijenilo. Dakle, ZOV je uvijek rekao, mi moramo povećati cijenu jer grad je želi nešto novo, mi ćemo to izgraditi jer su oni to tražili, građevinski fakultet kaže, grad je tražio, mi mu ne možemo zabraniti, nadzorni inženjer, vidjeli smo kako je išlo, gradilo se, radilo se, mi to sve plaćamo, kažem, bez ikakve kontrole i sada je netko pitao, neko kontrolira ovaj projekt, ne, niti će ga ikad kontrolirati. Ovo je grad Zagreb, nema više agencija da nema pravo ući, to nije projekt, ministarstvo financija nije ni koncesija, niko se tim neće baviti, eto DORH je nešto počeo i USKOK, ali vjerujem ako su samo do ovog došli da će na tom sve i stati, a kažem eto do 2028. 10 milijardi kuna će otići, a vidimo da su financijeri EBRD, KFE, komercijal, i to su jako jeftini krediti, dakle ako uzmemo, dakle ne samo ovu cijenu građenja, to sigurno nisu krediti od 7-8% kamate, nego prije od 2-3-5% kamate koje su oni dobili da bi ovo izgradilo. Evo, ja se radim da sam rekao još pitanja, evo, ja sam dovoljno bio kratak i ja sam super, da ostane još i za gospodina obrtanja. Hvala na ovom, dakle,
iskustvu iz prakse i da vidimo kako to, nažalost, nekad završi u realizaciji. Gospodin Nogodal je zamišljeno da sudjelujete, vi nemate prezentaciju, sudjelovate kao... Ja, da, kao diskutant, evo, na temelju svega ovoga što smo čuli, nameće se par pitanja. Također postoje informacije da se planira izmjene zakonskog okvira po kojima ne bi bilo dopušteno niti koncesioniranje za potrebe pročišćavanja otpadnih voda. Ja znam da Hrvatske vode nisu donositelj vodne politike, oni su provoditelj vodne politike, ali kao što je naše istraživanje prije dvije godine pokazalo, Hrvatske vode jesu jedan bitan akter u cijeloj toj priči i sada se sigurno svojim znanjem, stručnošću i iskustvom utječu na formuliranje i politike. Pa ako možete možda komentirati to. I čuli smo ovdje dakle, da je jedan od bitnih faktora javno-privatnih partnerstva i komercijalizacija jednog dijela aktivnosti dakle, koji se provode po tom modelu. To je naravno naročito zanimljivo u slučaju vode, slučaju vodnih usluga koje čuli smo i kroz ovu konferenciju. Većina ljudi smatra da se trebaju tretirati kao ljudsko pravo, a ne kao tržišni proizvod. Pa evo ako možete komentirati. Evo, pa ćemo onda otvoriti pitanja i za publiku. Vrlo kratko, neću vas zamarati sa previše definicija, ali bih vam htio prezentirati okvirano zapravo cijeli jedan okvir vodne politike u Republici Hrvatskoj. Naime, Zakon o vodama izrijekom kaže u članku 5 da voda nije roba. Ona nije komercijalni proizvod. To je prva činjenica. I druga, voda je opće dobro pod posebnom skrbi Republike Hrvatske. Ove definicije su uvedene sa zakonom iz 2009. godine i njegovim izmjenama. A evo, možda znate, prošle godine Europski parlament donio rezoluciju doduše tijesnom većinom u kojem je proglasio pravo na vodu i sanitaciju osnovnim ljudskim pravom. Iz ovoga možemo vidjeti da smo čak i ispred određenih trendova u Europskoj uniji. S tim u vezi imam informaciju da Slovenija čak sprema izmjenu ustava u kojoj će ugraditi... Donesena. Onda je već i donesena, u kojoj je ugradila onda, znači, i to upravo tu izreku rezolucije Europskog parlamenta. Također, obzirom da voda nije roba, nije komercijalni proizvod, onda mi u vodnom gospodarstvu ne govorimo o vodnom gospodarstvu, nego o upravljanju vodama. Dakle, to je sektor upravljanja vodama u kojem vrijede druga pravila u odnosu na robu. Dakle, zaštita resursa je ključ upravljanja vodama. Dok je ključ upravljanja robom zapravo ostvarivanje prihoda i profita. Dakle, ta dva pojma su uvjetno rečeno sukobu interesa i upravljanje vodama zapravo ne spriječava korištenje voda za različite namjene. Tako Zakon o vodama ima odredbe po kojima je moguće dodijeliti koncesiju za 7 različitih vrsta korištenja voda. Iz tih koncesijskih uvjeta isključeno je pitanje javne vodoopskrbe. Kao što vam je poznato, komunalna poduzeća su iz Zakona o komunalnom gospodarstvu prenesena u Zakon o vodama i Zakon o vodama je preuzeo nadležnost. Oni su tada prestali biti komunalna poduzeće i tvrtke i postali su javni isporučitelji. Zakon o vodama je tu vrlo, da kažem, strog. On definira tko je javni isporučitelj. To može biti samo ona pravna osoba koja je u vlasništvu jedinice lokalne samouprave. Druga bitna stvar, Zakon o vodama kaže da i u slučaju stečaja takve pravne osobe, u stečajnu masu ne može ući niti infrastruktura, niti izvorište, niti bilo što je vezano za tu uslugu. I s tim u vezi, zapravo zakon ide dalje i kaže nije moguće dati koncesiju za javnu uslugu, ali i nastavlja dalje čak niti za javne radove. Znači i u prostoru koji se tiče obavljanja javne vodoopskrbe i u prostoru javne odvode. Ono što je, ovdje je bilo puno riječi o projektima, o javno-privatnom partnerstvu itd. Republika Hrvatska pristupom u Europsku uniju zapravo se obvezala na dostizanje standarda koji vrijedi u Europskoj uniji. Dakle, ušli smo u jedno društvo koje je poprilično razvijeno po svim
pitanjima, pa tako i u smislu usluga vodoopskrbe i odvodnje, mi smo prihvatili određene načela i određeni razvoj. Mi to zovemo diktirani razvoj. Po tom diktiranom razvoju mi smo dužni uložiti u razvoj sustava odvodnje i pročišćavanja otpadnih voda i vodoopskrbe preko 20 milijardi kuna do 2023. godine. To nas tjera, dakle, ugovor o pristupanju u kojem smo se obvezali dosegnuti taj standard. On uključuje, dakle, taj iznos uključuje gradnju, taj iznos uključuje poštivanje direktiva i poštivanje, dakle, ljudskog zdravlja i osiguranje kvalitetne i zdrave vode za piće. Provedba toga je prepuštena Hrvatskim vodama od strane države i iz tog razloga smo dužni poštivati osnovno načelo upravljanja vodama europskog zakonodavstva, to je okvirna direktiva o vodama, koja govori o potpunom povratu troškova koji su uloženi za takve sustave, a dalje se kroz fondove razrađuje ono što je ovdje bilo odlično i primjećeno na prvom predavanju, na prvom izlaganju, a to je da ta usluga mora biti i održiva i priuštiva. Dakle, ona ne smije preći određenu granicu koje stanovništvo ne može platiti. To je vrlo bitan, da kažem, uvjet u pripremi i provedbi planova provedbe vodno-komunalnih direktiva, odnosno direktiva o vodi za piće i pročišćavanje otpadnih voda. Sve to treba uzeti u obzir kad raspravljamo i o zakonskoj regulativi ovdje i o načelu kako je Zakon o vodama to postavio i zašto je to preuzeto kao osnovno načelo. Inače, evo i sam naziv ove konferencije Naša voda sa upitnikom ima jednostavan odgovor. Po Zakonu o vodama, to je naša voda, točka. Dakle, da li je to dobro ili nije, evo ostavljam u raspravi. Neću se doticati previše i nekakvih ranijih optužbi i vjerojatno ste svi upoznati s time. U jednom trenutku je bila evo, javnost uznemirena zbog moguće privatizacije voda, takvi procesi su i postojali, no sada je zakon definiran to na takav način. Evo, dakle, zakonodavni okvir je takav, ono što su nam obveze, kratko sam prezentirao, mislim da je dobro da smo prošli sve aspekte od konkretnih slučajeva do načina kako je moguće ostvariti partnerstvo sa privatnim tvrtkama i nekakvim iskustvima evo, iz svijeta i našeg okruženja, to jest Europske unije. Hvala. Hvala vama. Dakle, ja sam i spomenuo ovo istraživanje koje smo prije dvije godine provodili. Naš zaključak je isto da ne radi se o trendu privatizacije vodnih usluga u Hrvatskoj, da je u tom smislu zakonski okvir nedvosmislen. Međutim, ono isto zbog čega smo se i primili tog istraživanja, jer smo svjesni da uslijed neučinkovitosti javnog sektora uvijek je sa neučinkovitostu povezan pritisak ka privatizaciji. I u tom smislu smo i htjeli raspravljati o toj politici da bi izbjegli taj krajnji učinak za koji se, čini mi se, svi slažu da je neželjen. Možda samo jedno podpitanje u vezi troškova financiranja. Koliko informacije kojima mi raspolažemo, oko 65 do 70% se planira financirati iz nepovratnih sredstava Europske unije. Da li je to točno i kako idu ti planovi? Zapravo svaki projekt pojedinačno ide na izračun priuštivosti i izvedivosti, ali prosječan, da tako kažem, iznos tog sufinanciranja je upravo ovaj koji ste naveli. Ono što je ovdje vrlo bitno spomenuti, i volim to spomenuti na svim javnim skupovima, je to da iznos izgradnje u upravljanju vodama i zadovoljavanju ovih direktiva u visini od 20 milijardi predstavlja tek 35% do 40% ukupnog troška, dakle životnog vijeka, tih objekata, dakle njihove amortizacije i održavanja. To su dakle veliki novci, velika je odgovornost i države i javnih isporučitelja vodnih usluga, ali to je opet i veliki prostor i za privatne partnere, ne kroz formalni zakon o javno-privatnom partnerstvu, iako i to je moguće, odnosno moguće je pretpostaviti, ali postoji veliko, dakle, tržište za koje može funkcionirati u smislu zadovoljavanja ovih potreba. Možete još samo komentirati ove najave da bi se mogli
mogli ići sa zakonskim izmjenama koje bi zabranile koncesioniranje pročišćavanja otpadnih voda? Pa dobro ste rekli, dakle, Hrvatske vode nisu zakonodavac, ali sudjeluju u stručnoj potpori nadležnom ministarstvu. Koliko sam ja čuo, postoje takve želje, zakon nije niti u, da kažem, nije u visokom stupnju pripreme, dakle nije niti u nacrtu koji bi išao u uskoro u javnu raspravu, ali takve namjere postoje, koliko ja znam. Hvala. Evo, dakle, na temelju svega ovo što ste čuli, ja bih samo dodao, spomenuli ste ovu rezoluciju, dakle, Europske unije kojom je proglašeno ljudsko pravo na vodu. Europskog parlamenta. Europskog parlamenta, dakle, ono je donešeno na temelju građanske inicijative, Europske građanske inicijative, prve koja je organizirana po tom novom modelu sudjelovanja javnosti. Zelena akcija i Pravo na grad su u Hrvatskoj sudjelovali u prikupljenju potpisa za tu inicijativu i skupili smo uspješno dovoljno broj potpisa u odnosu na ono što je određeno za svaku zemlju. Pa evo, tu bi evo za sad stao, otvorio bi pitanja publici, vjerujem da nakon ovih svih izlaganja koje smo čuli imate dosta pitanja, pa krenimo jer ručak će biti za nekih 20 minuta, ne bojte se, odgodili smo ga tako da se ne hladi, možete pitati slobodno bez straha da kasnimo. Slušice. Počnemo samo mikrofon. Imam pitanje za vas. Znači, jedan komentar i jedno pitanje. Znači, komentar se odnosi, kao što sam prije primijetila, da ova društvena komponenta često u ovakvim izlaganjima bude izostavljena, tako smo lokalno, znači ja radim za udrugu Zelena Istra iz Pule i imali smo strašno problema sa svim projektima gdje su Hrvatske vode sufinancirale projekte koji imaju veze sa odvodnjom i pročišćavanjem. Bilo je zbilja velikih kontroverzi, pa me onda zanima, znači budući da se svi ti projekti koji se financiraju velikim iznosima novca trpe od iste bolesti, a to je velika netransparentnost, čak i kod pokušaja da se dođe do informacije, sustav je ono gotovo blindiran. Pa me zanima da li u nekakvim novim zakonskim, znam već odgovor, ali moram to pitati, rješenjima postoji mogućnost da se omogući transparentnije poslovanje, bolji javni nadzor itd. A drugo je pitanje koje se odnosi, nedavno sam, ali jako površno pročitala, upravo je na javnoj raspravi izmjena jednog propisa koji se odnosi na financiranje u nekom dijelu vodnog gospodarstva, a razlog za izmjenu tog propisa u nekoj europskoj direktivi koja nalaže da se mora naplaćivati voda prema zahvaćenoj količini, a ne prema isporučenoj. Imali smo neki rok za usuglašavanje sa tim europskim propisom, nismo to napravili. Gubici su, jučer smo čuli, 40% između onog što je zahvaćeno i onog što je isporučeno. I kako ja nisam nikada bila zadovoljna načinom na koji se tretira sam resurs, znači zaštita. Jedno je usluga, ali drugo je zaštita resursa, dugoročna održivost itd. Onda me zanima kako se u takvom kratkom roku, znači ova uredba se donosi privremeno, na godinu dana ako se ne varam. Priznam, stvarno sam pročitala na brzinu. Pa me se zanima kako mislite u godinu dana riješiti taj problem od 40% gubitaka. Idem od prvog pitanja. Dakle, da kažem, pomalo ponizno ću priznat, Hrvatske vode imaju određenih problema sa odnosima sa javnošću. Ja inače radim u sektoru razvitka koji je malo više istreniran u tome, da tako kažem, jer mi zapravo jako puno surađujemo sa Europskom komisijom i radimo na izvješćivanju i odnosima među državama članica i općenito sa Europskom unijom. Ali u tome se događaju određeni pomaci. Ne mogu vam govoriti o pojedinim projektima jer na tome ne radim. Znači, moguće da, kad govorite o netransparentnosti, ne znam na što bih prvo pomislio, da li se radi o netransparentnosti uvjeta natječaja, oni se javno objavljuju, da li se radi o netransparentnosti troškovnika, odnosno, da tako kažem, metodologije i tehnologije izvedbe tih radova, ili tako dalje i tako dalje, to sada vam ne mogu dakle, potvrditi, morali bi biti konkretni. Ono što mogu potvrditi da se radi je, evo upravo sam i osobno radim sa još skupinom ljudi koju vodim, je na izradi godišnjeg izvještaja o stanju poslovanja svih javnih isporučitelja u Republici Hrvatskoj. To će biti jedan, da kažem, veliki iskorak u Hrvatskoj, gdje će na jednom mjestu biti to na godišnjoj razini prikazana, dakle, kompletno njihovo poslovanje. Mi smo u zadnje 2,5 godine skupljali intenzivno podatke o njihovom poslovanju,
sa preko 130 različitih varijabli koji uključujemo u sustav i iz njih generiramo 30 ključnih pokazatelja koji će biti prezentirani javnosti. Dakle, također planiramo čak i uspostaviti forum, javni forum internetski vezan upravo za poslovanje javnih isporučitelja temeljem tih podataka. To je sada kao ideja u začetku, ali evo kažem, otvaramo se pomalo. Morate znati da su Hrvatske vode jedan ovako ozbiljan stari sustav, 140 godina sada smo slavili, i da se teško pokreću, ali se i teško zaustavljaju. Dakle, imamo veliku inerciju, ali imamo i stručnost. Drugi dio pitanja je vezan za ovu izmjenu. Dakle, ne radi se o uvjetima direktive, nego se radi o jednoj zakonskoj odredbi iz ovoga zakona kojeg sam spomenuo, a to je naplata naknade za korištenje voda na zahvaćene količine vode. Ako znamo da su gubici i veći od 40%, tu nas možda malo i, da tako kažem, tješe, onda, a nije se za 5 godina uspostavila niti odgovarajuća metodologija, ne govorimo o odgovornosti, samo ponovna činjenica, došlo je već do takve izmjene koja je odgodila primjenu te odredbe za godinu dana, a sada je došlo drugi put do njezine odgode, ali morate uzeti u obzir da je prvo je zakon bio, pa jedna pa druga odgoda. Morate znati da smo promijenili sada 3 vlade u praktički godinu dana i da to je otegotna okolnost kod donošenja takvih propisa. Mi ne planiramo riješiti gubitke za godinu dana, nego mi planiramo za godinu dana donijeti transparentnu i jasnu metodologiju i poticaje, mjere i kriterije za ublažavanje i upravljanje tim gubicima. Dakle, to je problematika gubitaka u cijeloj Europi i svijetu je vrlo, vrlo zahtjevna. Imate čak, da ne idem sad širiti to previše, i cijele međunarodne metodologije koje govore o tome kako i na koji način upravljati s time. Dakle, moje pojašnjenje, to nije odredba direktive, nego je to odgoda radi donošenja jasne metodologije naplate naknade za korištenje vode. Okay, hvala. Je li ima možda još pitanja? Iris? Moje ime Iris Beneš iz Brodskog ekološkog društva iz Slavonskog Broda. Pa mene u stvari zanima, očigledno smo identificirali netransparentnost kao jedan ogroman problem. Zanima me u sklapanju kod javnih privatnih partnerstva, gdje je tu prostor javnosti, gdje je tu prostor udruga, gdje je tu prostor bilo koga da vidi uvjete iz takvih ugovora između javnih i privatnih partnera i da, mislim, većina nas nema stručnost ni vremena toliko da se za tako zahtjevne tehničke dokumentacije zaista upusti. Ali neke očigledne stvari bi mogli vidjeti. O, ovdje ugovor, ne znam, grad se obavezuje za nešto, mislim, gdje je tu naš eventualno prostor? Evo, hvala vam na pitanju, obzirom da dolazim iz regulatora, dakle, koje regulira, dakle, područje javno-privatnog partnerstva, ja vam mogu reći, u vašem dijelu nama dolaze, dakle, na odobrenje već pripremljeni projekti, dakle, kompletno, dakle, sa prijedlogom ugovora, sa prijedlogom dokumentacije za nadmetanje, sa matricom alokacije već rizika, sa, znači, jasnim standardima što grad u biti od projekta želi i u biti sa jasnim mehanizmom plaćanja. Mi kada odobrimo projekt, dakle, u suglasnost naravno i Ministarstva financija i svih drugih relevantnih tijela koji sudjeluju, dakle, projekt, grad, odnosno taj javni sektor ide na natječaj. I ono što mi uvijek podupiremo je dobra konkurencija, dakle, na natječaju. Jer na natječaju se jedino tada može dobiti, dakle, očekivana ona vrijednost za novac o kojoj svi pričamo. Ova druga stvar što ste vi rekli, koji su krajnji benefiti. Pa ja vam mogu reći da agencija koja vodi, dakle, registar ugovora, dakle, o javno-privatnom partnerstvu je odlučila, dakle, dobar dio podataka iz tih ugovora, reći gotovo 90% važnih podataka. Jedan od najvažnijih podataka je naknada koju plaća javni sektor, odnosno proračun, objavljivati. Dakle, i ona se nalazi na našem internetu, na našim internet stranicama. Dakle, vi ako se spojite na web stranicu Agencije za investicije, odite pod sektor za JPP, vidjet ćete registar ugovora, mislim da imate čak na 2 ili 3 mjesta i vidjet ćete točno naknadu, dakle, koja se plaća po pojedinom ugovoru.
Ako tražite krajnji output, ja uvijek kažem ta naknada ima smisla koje s nečim možemo usporediti. Pa onda, na primjer, mogu vam reći da naknade po prosječnim, dakle JPP projektima u Republici Hrvatskoj, ako ih iskažemo po metru kvadratnom, se kreću od 9 do 15 eura. Dakle, vi imate, primjerice, jednu školu gdje privatni partner je mora zgraditi, upravljati, održavati, plaća sve režijske troškove, uključivo i čišćenje, i vama to košta uzmimo maksimalnu cijenu od 15 eura. Dakle, za određeni vremenski period. Pogledajte druge, recimo, javne institucije koje su iznajmile svoje poslovne prostore u poslovnim neboderima, gdje je čista privatizacija, gdje će uvijek biti privatni sektor koji plaća naknadu, dakle, 20-30 eura po metru kvadratnom. Dakle, u tu naknadu nisu uključeni troškovi režijski, dakle, tu nisu uključeni troškovi održavanja i zamjene investicijskih troškovi, čak se to dodatno, dakle, plaća. Dakle, to je jedan jedini, što možete svaki od vas, vi vidim da tu ima, mislim, dosta novinara, što može u biti se pozabaviti tim da istraži koliko se u biti svaka naknada plaća po metru kvadratu. Zamislite vi koliko je u Hrvatskoj neiskorištenih nekretnina. Ja ću sad reći u Zagrebu nebodera. Uzmite primjer Vjesnika, ne znam je li on u javnom sektoru, je li on vlasništvo javnog sektora, ili primjerice sad nebodere industrogradnje, ako sam nešto pogriješio, ispravite. Zamislite vi sa privremenim mobiliziranjem privatnog kapitala, dakle 20-30 godina, 25 godina, koje se to uštede za javne institucije, dakle, mogu postići. Umjesto da plaćamo neboder A, neboder B, neboder C, koji je u potpunom privatnom vlasništvu, i kome pogodujemo? Kome pogodujemo tu što? Naš javni novac, dakle, evo, pogodujemo isključivo privatnom sektoru i taj novac nikad više neće biti u javnom sektoru. Ovdje će se nakon 25 godina, 20 godina, koliko se ugovori, infrastruktura vratiti u javni sektor, dakle u javno vlasništvo. I kako će se vratiti? Vratit će se vrhunski podržavana infrastruktura. Zašto? Zato jer će na privatnom sektoru ovisiti, ako nema raspoloživosti, neće primiti naknadu. Ovo što ste vi rekli, vezano za još krajnje rezultate, mogu vam dati jedan podatak, ali to možete slobodno provjeriti. Javite se gradskoj, ja uvijek kažem, i gradskoj upravi u Koprivnici, gradskoj upravi u Varaždinu, kako na njima, na tim stvarnim projektima, dakle, funkcionira mehanizam plaćanja. Pa ćete dobiti informacije da je primjerice prije nekih godinu dana u Varaždinu na jednoj školi se dogodila poplava, dakle, pukla je vodovodna cijev na ulici i škola je poplavila, dakle, ne krivnjom privatnog partnera, dakle, jednostavno dogodila se ono što bi u narodu se rekli viša sila. Međutim, za taj mjesec dana privatni partner nije uopće primio naknadu. Javnog nije nas interesiralo, odnosno javnog partnera nije interesiralo šta on mora, dakle, privatni partner od te naknade i vratiti kredit prema kreditnim institucijama i platiti nekakve druge troškove. A vama kada uskrate jednu mjesečnu naknadu, vam izuzetno vam se osjeti na džepu. Stoga je sama bit JPP-a da privatni sektor preuzima rizik. Ako javni partner preuzima privatne rizike, onda vam tu nema govora o JPP-u. Onda je jasno čemu je riječ. Čini mi se da je samo jedan dio... Jedan samo odgovor, obzirom da se govorilo o pristupu javnosti, evo, reći ću da je u godama prije dvije godine uspostavljena jedna služba koja se bavi odgovorom o zakonu o pristupu informacijama. Ja vas sve pozivam da nas i testirate u tome, jer smo već prošli neke testove, a imamo otprilike oko 500 do 800 upita godišnje za različite teme. Dakle, planira se i otvaranje geoportala u kojem će biti prezentirane sve analize i svi izvještaji prema Europskoj komisiji tijekom sljedeće godine i tako dalje. Dakle, stvari se odvijaju pozitivno, vi kao novinar ili zainteresirana javnost sasvim sigurno možete pristupiti određenim podacima, odnosno većini njih. A evo, vas molim da mi možda evo poslije ove tribine kažete u čemu je, koji su bili konkretni problemi da bih mogu uopće vidjeti na koji način neke stvari riješiti. Hvala. Spomenuli ste da su ugovori objavljeni, ali ako sam dobro shvatio pitanje, čini mi se da se tu ipak radi o nekoj vrsti post factum nadzora. Da li postoji mogućnost da se nadzor vrši ex ante, dakle prije nego sama javna nabava bude provedena, dakle, na način da javnost... To je osnovni uvjet, dakle osnovni je uvjet odobrenja. Ugovor se ne može se raspisati postupak javnog nadmetanja bez da ugovor prethodno bude odobren od strane agencije. To je jasno, nego
Imali javnost mogućnost sudjelovati u procesu? E sad, ovisi vam, to vam ovisi od jedinice lokalne samouprave, odnosno javnog partnera koji priprema projekt. Dakle, ukoliko on želi uključiti javnost, mi tu apsolutno nemamo ništa protiv, dapače. Dakle, to je moguće. Mi podupiremo, tako je, mi podupiremo da se za svaki projekt, pogotovo veliki infrastrukturni projekt, napravi nekakav dan otvorenih vrata, nekakav market test mixer, pozove svi zainteresirane, dakle, javnost. Dakle, da ogolimo stvar je vrlo problematična u smislu da to je jedan od načina po kojem se javno, kao što ste rekli, ne provodi javna nabava, gdje bi javnost eventualno imala mogućnost nekog nadzora i jest zainteresirana, nego će se nabave vršiti po nekom drugom modelu gdje javnost nema mogućnost upliva, pa bi onda bilo adekvatno predvidjeti mehanizme u kojima se javnost može uključiti prije. Ne, vidite, vama je osnovni cilj, dakle, kad nama projekt dođe na odobrenje, za razliku od svih drugih projekata, izradi takozvani jedan dokument koji se zove komparator troškova javnog sektora. A što je to? To nije ništa drugo nego usporedba ukupnih životnih troškova, da se projekt ta identičan radi po tradicionalnom modelu i da se radi po JPP modelu. Ukoliko izračuni, ali opet ću napomenuti posebno, izračuni pokažu da je JPP model povoljniji, tada agencija će dati i Ministarstvo financija, dakle prethodnu suglasnost, da projekt se može realizirati putem JPP modela. Zbog čega to posebno kažem izračunima? Upravo zato jer mi sada ovdje nešto odobravamo. Dakle, ja govorim iz perspektive mog sektora i naše službe, dakle, unutar institucije. Što će trajati ne godinu, dvije, tri ili četiri, koliko traje mandat mandat od izbora do izbora. Mi ovdje odobravamo nešto što traje 30 godina. Mi ne opterećujemo samo jednu generaciju. Mi opterećujemo 5 i 6 i više generacija. Ja uvijek volim reći, ako ja sad imam 30 godina i mi odobrimo nekakve projekte, ti projekti će se završiti za 30 godina. Dakle, kad moja generacija sada koja je ovdje bude išla u mirovinu, tada će se. I upravo zbog toga mi podupiremo da javnost, dakle, bude maksimalno uključena. Dakle, u sve one pripremne radnje projekta, da se zna što se projektom želi postići i svim gradovima i svim javnim naručiteljima savjetujemo, otvorite vrata i recite koji su vam jasni ciljevi, što želite postići projektom. Jer nama kada dođe projekt na stol na odobrenje, on je već praktički gotov. On je gotov. Napravljeni su izračuni. Dakle. Ja bih se pozabavio samo još jednim pitanjem, dakle, prije nego zaključimo raspravu, jer stvarno prekrašili smo sve rokove koje smo planirali. Dakle, nešto što se iskristaliziralo kroz raspravu, čini mi se da je problem koji bi trebalo adresirati upravo ta dugoročnost tih projekata i činjenica da, kao što ste spomenuli u prezentaciji, javna tijela snose takozvani zakonodavni rizik. Imali smo primjer i kroz prezentaciju, Antonovu prezentaciju na primjeru pročistača otpadnih voda, gdje su unapređenja koja su bila zahtijevana direktivama EU, bila trošak, dakle, javnog partnera. Tu se nameću kao moguće dvije situacije. Dakle, jedna je takozvano regulatorno obeshrabrenje, gdje zakonodavac je obeshrabren inovirati, nametati nove i bolje standarde, zato da ne bi taj trošak pao na njega. To je s jedne strane, a s druge strane u ovim situacijama kad je zakonodavac u principu Europska unija i mi nemamo toliko veliki utjecaj na taj zakonodavni proces i čak kad bi željeli utjecati na to da ti standardi, što u svakom slučaju ne podržavamo, ali kad bi htjeli utjecati na to da ti standardi ne budu viši, ne bi to mogli i onda je sasvim logično očekivati da je rizik u tom smislu za javnog partnera veći. Pa ako možete to komentirati, a možemo čuti primjere takvih, ja vjerujem da ih ima, odnosno imali takvih primjera u praksi, da je nastupio takozvani regulatory freeze. Pa ovako, ono što vam mogu reći sa regulatornog aspekta, upravo je kada mi predstavljamo, dakle, naš rad i što mi radimo, većina ljudi misli u biti da je nama temeljna svrha sjediti u uredu i lupat pečate je li neki projekt odobren ili nije odobren primjenjujući metodologiju A, B, C, D itd. Biti temeljna svrha našeg rada je u biti nadzor nad provedbom projekata i praćenjem provedbe projekata. Zašto? Upravo zbog ovog dugoročnog aspekta i dugoročne komponente. Zamislite vi što se u 30 godina sve može dogoditi. Dakle,
Mi smo stoga potpuno svjesni i mi, dakle, sa upravo s našim efektom praćenja provedbe projekata, dakle, vidimo koji se najčešće rizici materializiraju u projektima, koji sektori su više primjenjivi za JPP, koji sektori su manje primjenjivi, gdje se ostvaruje veća vrijednost za novac. I možemo budućim naručiteljima, isključivo sa regulatornog aspekta, dakle, ne sa aspekta nekoga ko će im pomoći pripremiti projekt, nego isključivo sa regulatornog aspekta, ukazati na određene stavke prilikom pripreme projekta. A to, vjerujte mi, naručiteljima koji nikad nisu radili JPP projekte je od izuzetnog značaja. Jer vi ste sad evo spomenuli jedan rizik, primjerice promjene zakonskih propisa. Vi imate rizik koji se tiču promjene zakonskih propisa na 40 komada. Ja ću vam reći, nije isto li zakonski propis promijeni se primjerice stopa PDV-a i stopa poreza na dobit, ili na primjer se radi, sad ću navesti primjer, ne znam, određeni projekt, ne znam, cestogradnje, gdje vi uvedete isključivo za sektor cesta specifičan rizik, poseban određeni porez trošarinu koji samo autoceste primjerice trebaju plaćati. U takvom slučaju, dakle, privatni sektor se zna štititi i privatnom sektoru je u interesu, tako on će reći, u redu, ovaj rizik promjene zakonskih propisa vrijedi za sve subjekte na tržištu. Ja ga preuzimam. A ovaj specifični rizik ja ne želim preuzeti jer ne želim sutra da meni država izravno utječe na moj novčani tok, dakle, i da mi narušava likvidnost projekta. Ali opet, još jedan put ću reći, ugovor o JPP-u je ugovor, odnosno dogovor ugovornih strana. Dakle, način na koji će se javni i privatni sektor, sad ću ovako reći, ugovoriti, odnosno, je stvar dvostrano obveznog odnosa. To je njihovo. Ako želi nešto javni partner da prebaci, što je tipičan rizik javnog sektora, prebaciti ga na privatnog partnera, vjerujte mi, on će taj rizik preuzeti. Ali isto tako moramo znati da razina preuzetih rizika od strane privatnog sektora rezultira, dakle, visinom naknade koju plaća privatni sektor, odnosno koju javni partner plaća privatno. Dakle, ako privatni sektor preuzme više rizika, zaočekivati je da će naknada biti veća. Ako određene rizike, dakle, preuzme manje rizika, naknada će biti manja. Stoga mi uvijek savjetujemo. Kao regulator mi uvijek možemo savjetovati. Mi ne možemo se miješati u ugovorne odnose da onaj rizik koji privatni sektor može najbolje upravljati, on ga i preuzme. A onaj rizik koji im javni sektor može najbolje upravljati, neka ga on preuzme. Vrlo jednostavno, mislim, ali na ugovornim stranama je, dakle, kad se kreće u natječaj, kako će se postaviti, dakle, što će javni sektor tražiti od privatnog sektora, jer nemojmo zaboraviti, javni sektor je taj koji propisuje takozvane izlazne specifikacije, on traži one zahtjeve koje očekuje da privatni partner ispuni. Ja sam ih ovdje tijekom današnje prezentacije rekao dvije najjednostavnije, želim 23 stupnja Celzijeva, osvjetljenost 500 luks od površine 100. U jednoj školi ih imate nekakvih stotinjak takvih izlaznih zahtjeva koji traži privatni sektor. U jednoj bolnici, što smatram da su najkompliciraniji projekti, imate oko 3000. Pazite, nije isto li nestane struje u školi ili u bolnici. Što će biti? Mislim, uvijek morate uzeti u obzir rizik nastanka i posljedica nastanka tog rizika. Ja sam vam ovdje dao u prezentaciji stvarno najjednostavniji primjer rizika, jer smatram da se na najjednostavnijem primjeru uvijek može kvalitetno i razviti rasprava i naučiti određene stvari. Jer i mi svaki dan učimo određene stvari. Evo, to bi ukratko bilo, ne znali kolege imaju... Ok, hvala, ja bi samo pozvao evo na zaključan razmatranje, ako neko želi, možemo i na temu rizika ili bilo čega što se čula tokom rasprave i ako neko želi od diskutanata. Samo nešto pitati. Može, evo. Rekli ste da pratite provedbu tih ugovora, jel tako, javno-privatnog partnerstva. A me zanima zašto se agencija onda post festum ne uključuje u provedbu ovih dosadašnjih ugovora, zagrebački prečistač, Bina, Istra i tako dalje. To nije javno partnerstvo. JPP je izuzetno širok pojam. JPP je čak i javna nabava. Pazite, JPP je definiran zakonom, dakle, imate vi razne države, ja ću vam samo reći, mi kada smo se osnovali, dakle, krajem 2008. godine, onda je na naš stol čak bio došao i ugovor za Sunčani Hvar, što nema apsolutno veze s javno-privatnim partnerstvom, ali se to u javnosti prozvalo javno-privatno partnerstvo, jer tu ima nekakvo sudjelovanje privatnog sektora.
U nekim državama je JPP uopće nije definiran zakonski. Dakle, uopće nemate zakon o JPP-u. Već onda treba JPP-u proširiti tu definiciju. Jer ako ste agencija koja to treba pratiti, onda misli da treba doista... Mi smo preuzeli, mi smo definiciju, dakle, ova koja je u našem zakonu, dakle, o javno-privatnom partnerstvu, je preuzeta iz definicije, dakle, Europske komisije, odnosno Eurostata, koji definira što je to u biti javno-privatno partnerstvo. Jer prije svega za nas, za Republiku Hrvatsku, kad govorimo o javno-privatnom partnerstvu, prije svega radi se o javnim infrastrukturnim projektima, dakle, to nisu projekti koji su, gdje je privatno. Tako je. Tako. I gdje je pružanje javne usluge. A čujte, takva je zakon, takva je definicija, morate negdje presjeći. Ok, hvala. Dakle, hvala svim diskutantima, ja bih da su zaslužili jedan pljesak. Mislim da smo dosta toga čuli danas, neke stvari i naučili. Dva sata, ja mislim, bilo malo. Ostalo je cijeli niz pitanja koja bi se isplatilo i detaljnije raspraviti, ali vjerojatno nekom drugom prilikom. Hvala. Može. Evo, ne znam li dobro bilo, ja sam nastojao malo Bilo je možda dobro, kolega, mi svi znamo se. Jesmo, zanima se me kako budete imali u analizu gdje je to što je. To će biti jasno. Tražili smo, nismo znali. Tražili smo ugovore i sve koje ima tako da dobijemo i ugovor nije više taj, dobro, ali fair je kad razgovarate o koncesionaru, davati koncesije, da neko zove. Ja sam čisto, jer